Što je uključeno u izradu dijagnoze edema? Dijagnoza edema dostavlja se na temelju fizičkog promatranja i pregleda pacijenta. Možda će biti potrebno dodatno dijagnostičko testiranje kako bi se ustanovilo zašto pacijent doživljava edem i kako razviti plan liječenja. Ljudi koji su izloženi riziku od edema kao posljedica medicinskih stanja ili lijekova koje uzimaju mogu biti upozoreni na rane znakove kako bi se mogli javiti liječnik u čim se počne razvijati edem, što olakšava liječenje. Edem je nakupljanje tekućine u ekstremitetima, osobito u nogama. Za dijagnozu edema Jednostavno gledanje u pacijenta će omogućiti liječniku da vidi kontrolnu oznaku koja je povezana s tim stanjem. Liječnik upoznat s pacijentom može vidjeti promjenu u veličini, a ako liječnik nije vidio pacijenta prije, znakovi upozorenja kao što su oznake koje ostavljaju odjeća i natečenost pokazuju da se tijelo pacijenta brzo povećalo. Osim toga, liječnik će moći osjetiti oticanje na palpaciji i osjećat će se drugačije od oticanja povezanog s upalom ili debljanjem. Palpacija tijekom dijagnosticiranja edema također će otkriti je riječ o jamičastom ili nepotpućem edemu. U edemu pitinga, otisak ostavljen s prstom ili oznakom traja će nekoliko minuta da se vrati na svoje mjesto, s izrazitim kontrastom s uobičajenom elastičnošću kože. Nepopojni edem nema tu karakteristiku. Ovisno o vrsti edema kojeg pacijent ima, uzroci mogu biti različiti, a pristup liječenju nakon dijagnoze edema može varirati. U bolesnika s poznatim uzrokom edema, poput povijesti dijabetesa, liječnik će možda moći odrediti uzrok s pacijentovim intervjuom. Ako se tijekom dijagnoze edema ne otkrije nikakav poznati uzrok ili čimbenik rizika, Liječnik može zatražiti diagnostičke testove za procjenu zdravlja bubrega, razine hormona i drugih medicinskih problema. Ove će se informacije koristiti kako bi se saznalo više o tome što se događa u tijelu pacijenta, te kako bi se formuliralo objašnjenje za razvoj jedema kako bi se pacijent mogao učinkovitije liječiti. Neki slučajevi su idiopatski, bez poznatog uzroka, nakon dijagnoze edema pacijentu se može savjetovati da mijenja dijetu, nosi kompresijske čarape i poduzima druge korake kako bi pomaknuo talog tekućine iz ekstremiteta kako bi ih tijelo moglo eliminirati. Važno je biti oprezan s masažom i vježbanjem dok ljudi doživljavaju edeme, jer je moguće otežati oticanje osobe s uvjetima koji ih predisponiraju na rizik od edema ili ljudi na droge poput lijekova za kemoterapiju trebaju osigurati da su maseri svjesni kako bi mogli poduzeti korake kako bi izbjegli izazivanje ili pogoršanje edema.